Što se tiče unutarpartijskih izbora, oni su predviđeni statutom kojeg smo usvojili na našem poslednjem kongresu i rok koji imamo je, nemojte me sada držati za precizan termin, ali kraj januara 2023. godine. Danas je sjednica glavnog odbora DPS-a, danas ćemo kroz razgovore o temama koje smo predvidjeli neminovno doći i do tog pitanja. U našim strukturama je otvorena dilema već, je li dobro za partiju da uoči izvjesnih predsjedničkih izbora i uoči vrlo vjerovatnih parlamentarnih izbora se sada bavi unutar stranačkim izborom. Ima mišljenja i da i ne, ali danas ćemo, da kažem, ukrstiti argumente i doći do stava partije. Dakle, ako bi se dogodilo da prevagne stav da trebamo da svu pažnju koncentrišemo na predsjedničke i na parlamentarne izbore, to bi obavezno podrazumijevalo donošenje statutarne odluke od strane glavnog odbora kojom bi se predvidjelo prolongiranje tog termina predviđenog u izvornom tekstu statuta usvojenog na poslednjem kongresu. To je odgovor na prvo pitanje, drugo je bilo. Pandora, telekomunikacija. Da, znate kako, nisam tu nikako bio inicijativan, ali kada bi se god tužilaštvo obratilo, vi se sjećate da je bilo, čini mi se da je prethodni specijalni tužilac Katnić govorio o 30 i nešto krivičnih prijava podnešenih sa raznih adresa protiv predsjednika, od kojih, ako se sjećam, je 26-7 riješeno, a 4-5 je u obradi. Ali, dakle, kada su se god obratili, imali su promptno mene na raspolaganju, dobio sve odgovore, to je moj doživljaj obaveze svakog građanina, posebno predsjednika, prema pravosudnom sistemu Crne Gore, a sve, dakle, dokazivanja da nema privilegovanih, da svi moramo biti jednako odgovorni pred Ustavom i pred zakonom. Tako će biti i dok sam na dužnosti predsjednika, tako će biti dok sam živ. To je moj odnos prema ovoj državi i moj znak poštovanja prema institucijama koje predstavljaju temelj Crne Gore i garant njene dugovječnosti.